Да. Ma to ima divljači, to nije normalno. Nego to se vidi, na tri vreće valjda sad buš. Pozdrav ljudi, evo počeo sam sa sjetom soje, sijem dvije sorte, znači sijem RVA DH5170 i sijem Apollo Novosadski dorada žito osje. Evo krenio sam ovdje ovaj komad gdje ide DH, a onaj preko komad kanala ide Apollo. Znači ovo je jučerašnja priprema, jako fino je pripremito, mekano, i morao sam podići ove zagrtače sjemena jer preduboko sjeme ide na 8-9 cm, to je previše bar za moj ukus, tako da će ipak ići ovako. Evo tata je još postavio sjeme i doneće žice i da ovo povežem, ove zagrtače lijepo gore i da stoje. Sad sam ovo povezao špagom kakvom sam imao u kabini i to je to. Evo, nastavljamo sa sjetvom, evo drugi dio sjemena stiže, pa uživajte ostatku videa.
Evo, prešao se na ovaj drugi komad i na drugu sortu soje. Sad je na redu Apollo, njega sijem na 3 cm, a ovaj DH sam posijao na 2,6. Tako je preporuka jedne i druge, pa valjda će valjat. Evo, ovdje isto priprema dobra kao i na onom komadu, ajmo reći, ista je priprema. Evo, jedino je problem uvrate ovih prvih recimo 5-6 redi i to mjestimice, jer uvrate su dosta ugažene. I evo, pošto sam digao ove zagrtače, na mjestima ima malo sjemena vani, ali ništa, to nije strašno. To mogu proći nogom i malo zagrniti, ali po njivi nema nigdje ništa vani, a nije na prevelikoj dubini. Tako da, bit će to u redu. Evo, ništa, nastavljam dalje, malo ću snimiti ovom kamerom neki kadar i to je to. Evo, sjetva je gotova. Zadnje sam posijao ovaj komad što je bio češnjak, što ste vidjeli u prošlom videu da je podrljan. Evo sad kako je Bog da. Dosta je najavljeno, opet je najavljeno dosta kiše i svega i kako će biti, nemam pojma. Ovdje baš nije idealna priprema, ali vlage ima. Tako da ona će rast. Soji ne smeta ni kora ni ništa, ona to probije, tako da kako god bude, bit će to dobro. Evo, hvala na gledanju i do sljedećeg videa. Lijep vam pozdrav.